Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Izuzetno zadovoljstvo i čast mi je u našem studiju pozdraviti dva ratna heroja. S nama u studiju je predsjednik udruge 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine, gospodin Đuro Glogoški. Gospodine Glogoški, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, velimire, pozdrav vama, svim vašim gledateljima, posebno hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji. S nama je i gospodin Marko Radoš, tajnik udruge 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine. Gospodine Radoš, dobro večer i vama. Dobro večer, Velimire. Pozdrav tebi, pozdrav svim Hrvatima u Hrvatskoj, Hrvatima u Bosni i Hercegovini i Hrvatima u useljeništvu svih generacija. I poseban pozdrav hrvatskim braniteljima, ma gdje bili. Dobar početak, ali moram priznati da su me zaintrigirale košulje, iako ja ni približno nisam nikakav modni mačak. Moram pitati za ove modne detalje. Prvo ćemo pitati Đuru. Šta to piše? To je glagoljica. Sram me bilo, ne znam glagoljicu, ali da vidimo što piše gospodinu Glogoškom. Točno, ovo je glagoljica, piše 100% za Hrvatsku. Vama, Marko, piše za dom spremni ili šta? Ne znam šta skoro piše. Tako piše. Znači, ovo je, na mojoj košulji piše o draga, o slatka, o lijepa, slobodo. Znači, jedan dubrovački simbol su slobode, opstojnosti grada Dubrovnika i sloboda je neprocjenjiva za sve narode, tako i za hrvatski narod. Tako da na mojoj košulji piše pozdrav slobodi. I iako ovo nije EPP, ali zaista bih volio da čujemo ko radi te sjajne košulje, ili mi se trebamo ponositi s našim hrvatskim stvarima? Pa ove košulje radi ovaj butik Etnomara u Ilici i oni imaju bezbroj ovakvih dobrih domoljubnih napisa na glagoljici i možda ste primijetili da je naša predsjednica često nosi košulje ili jakne iz te trgovine. Dobro. Razlog zašto nosimo ove košulje i hrvatska povijest se ne smije zaboraviti. Dobro. Dajte sad da naljutimo Pupovca. Jel mogu ja nabaviti jednu na kojoj će na glagoljici pisati nešto što on sebi neće znati prevest? Recimo da počinje sa slovom z, pa d, pa s. Pa ako to obučemo emisiju, valjda me neće kazniti. Ili glagoljica, ne znam to čitati. Evo, mi se obvezujemo za drugu, znači, emisiju, da ćemo se potruditi da kao voditelj imaš jednu ovakvu košulju. I može biti crna, recimo, sa bijelom. Može, kako god napravimo, znači, što želite napisati, napisat ćemo. U redu. Idemo sad na naš uvodni prilog, idemo sad na ozbiljne teme, iako ovo nije bilo neozbiljno. Hrvatski branitelji našli su se na udaru i govora mržnje, mislim tu na Neđu Stazića. Našli su se i na mnogim drugim udarima, na udaru nelustriranog pravosuđa, što je gospodin Glogoški danas ponovo osjetio na svojoj koži, ali i na udaru medijskog reketa, što se upravo događa ministru hrvatskih branitelja, časnom generalu Tomi Medvedu, kojeg jedan projugoslavenski portal i jedan nazovi novinar koji nije baš sav svoj, tako mi barem kažu neki psihijatri. Jednostavno oni njega reketare, već su prije toga reketarili doktora Hrvoja Tomasovića i neke druge ljude. Pa eto, o tome ćemo svemu danas govoriti, ali prije svega pogledajmo prilog u kojem poseban naglasak stavljamo na jedan događaj od prije 3 godine, čiji akteri, nažalost, nisu još uvijek sankcionirani. Jeste li za to da pri odlasku u Irsku hrvatski branitelji imaju prednost? Nije poznato je li notorni Nenad Stazić svoj bezobrazni i uvredljiv status napisao pod utjecajem alkohola, no u svakom slučaju iznio je mišljenje koje s njime dijeli dobar dio SDP-a i ostalih lijevo-jugoslavenskih ekstremista. Svoju mržnju i odbojnost prema hrvatskim braniteljima snažno su pokazivali tijekom cijele vladavine Zorana Milanovića. Prije 3 godine po izravnom nalogu opskurnog Ostoje Rankovića, SDP-ova milicija fizički je nasrnula na 100% ratne vojne invalide na Trgu Svetoga Marka. Svake godine, 28. svibnja, u sjećanje na nevjerojatnu represiju prema najtežim ratnim stradalnicima, na Gornjemu gradu služi se Sveta Misa. Gospodine Medved, kratko, evo došli ste na obljetnicu. Kako komentirate da unatoč promjeni vlade i unatoč toga da Ranko Ostojić nije na čelu represivnog sustava, nitko nije odgovarao zapravo za nasilni upad policije i nasrtaj na invalide 100% prve skupine, ali i na teritoriji crkve? Prepustimo to pravosudnim tijelima. Ponosni smo da danas hrvatski ratni vojni invalidi, hrvatski branitelji, da danas uživamo u slobodi.
onoga što su hrvatski branitelji. Ali ipak niko nije odgovarao. Ne mogu se ta zapovjedna linija ne može se povući. Pravosudna tijela neka rade svoj posao. Kako komentirate što su Ilija Vučemilović i Stipo Renić završili na optuženičkoj klupi i rekli su da se ne osjećaju krivim za optužbe da su nacionalne policajce? I nisu krivi. I nisu krivi. Ja sam taj dan osobno nazočio ovdje i zaista nisu krivi. Dakle, ono što se desilo taj dan, moja želja, bez obzira gdje bio, na dužnosti ministra ili hrvatskog branitelja, bez dužnosti, nisu krivi. Dakle, ono što se desilo taj dan, neka se nikad ne ponovi u Republici Hrvatskoj. To je bilo jako ružno. Taj represivni aparat i sva ta snažna represivna tijela koja su tad bila usmjerena prema hrvatskim ratnim vojnim invalidima i hrvatskim braniteljima, neka se nikad više ne ponovi u Republici Hrvatskoj. Umjesto da Ostoja Ranković bude procesuiran temeljem kaznene prijave koja je protiv njega podnijeta zbog teških zlouporaba položaja i ovlasti tijekom dramatičnih zbivanja u svibnju 2015. godine, po sudovima još uvijek razvlače nedužnog Đuru Glogoškog. Predsjednika udruge 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida Ostojina milicija prijavila je za Markov trg, ali i za demonstracije pred stanom Zorana Milanovića te organizaciju prosvjeda u Savskoj. Optužnice su ovdje podignute protiv mene i hrvatskog branitelja Josipa Klema. Optuženi smo za organizaciju, znači, toga. Međutim, na kaznenom sudu postoje još optužnice protiv četvorice hrvatskih branitelja. Iako se državna vlast promijenila već dva puta, Policijska uprava Zagrebačka i dalje inzistira na odgovornosti teškog ratnog vojnog invalida, pa su ga i danas pozvali pred Prekršajni sud u Zagrebu. Pitanje je kako to da su ročišta za one koje su organizirali antiprosvjede završena i presude su završene. Međutim, vidimo da za hrvatske branitelje optužnice dalje traju. Presude još nisu gotove, ali to je stvar pravosuđa. Glavni nositelj hajke protiv hrvatskih heroja prije 3 godine bila je lijeva vlada, a danas je to Milorad Pupovac, jedan od stupova Plenkovićeve vlasti. Republika Hrvatska je prema Ustavu temeljena na antifašizmu, a u svijetu života, dakle ne ustavnom svijetu, nego u svijetu svakodnevnog života, svijetu svakodnevne komunikacije, antifašizam se, ne da nema antifašizma, nego ima fašizma. I najnoviji bilten takozvanog Srpskog narodnog vijeća broj 14 za 2017. godinu vrvi lažima i neistinama protiv Hrvatske, a središnja meta političkog krila bivših pobunjenika su hrvatski branitelji, naročito HOS-ovci. Pokušaj da se posredstvom HOS-a, koji je naknadno uključen u hrvatske vojne oružane snage i prihvaćen i legaliziran, da se posredstvom njega legalizira i ustaški pozdrav za dom spremni, je vrlo, vrlo opasan trend i vrlo opasan pokušaj. Jugoslavenima i dijelu srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj smetaju i pripadnici HVO-a te rješavanje njihovog statusa. Čak su i takozvane nevladine udruge poput Gonga na zubu uzele generala Željka Glasnovića, zato što se zalaže za rješavanje prava naše braće iz Herceg Bosne. Siva eminencija Gonga, kontroverzni profesor Berto Šalaj, Glasnovića je nedavno na Fakultetu političkih znanosti čak optužio za političko ucjenjivanje Andreja Plenkovića. Pa vi ste imali preslagivanje vlade Andreja Plenkovića gdje je jedan zastupnik dijaspore došao i na listu papira napisao nekoliko svojih zahtjeva koji koštaju nekoliko milijardi kuna. Da kojim slučajem 1995. Hrvatska nije pobjedila ili da je JNA 1991. godine ušla u Zagreb, Hrvati bi završili slično kao i u svibnju 1945. Stazić je i o tome imao nešto za reći. Izgleda da u svibnju 1945. posao nije obavljen temeljito. Kakva šlampavost pobjednika? Ideološkom glasnogovorniku SDP-a odgovorio je Gordan Jandroković, predsjednik Hrvatskog državnog sabora. Vi niste komentirali ono što su svi ovdje u sabornici očekivali da ćete komentirati, vašu sramotnu izjavu. Nekorektno, gdje pozivate na ubojstva i promovirate govor mržnje. Imam pravo i tekako, sram vas bilo. Sram vas bilo. Ja sam mislio da ćete se ispričati. Vas može biti sram. A još se tu prozivate druge, a pozivate na ubojstva. Vi niste ovdje da sa mnom polemizirate. Sram vas bilo. Niste vi ovdje za to. Gospodine Glogoški, prošlo je
tri godine od onih dramatičnih zbivanja na Trgu Svetoga Marka. Gospodin Zoran Grgić, član saborskog odbora, jednog od saborskih odbora, je zapravo podnio kaznenu prijavu protiv tadašnjeg zloglasnog ministra policije Ostoje Rankovića. Međutim, koliko mi je poznato, do dana današnjeg ništa se s time nije dogodilo, ali se zato događaju procesi protiv vas. Kako to? Pa prema informaciji koju imam od gospodina Grgića, DORH nije prihvatio tu prijavu uz obrazloženje da ne može napraviti poveznicu između tadašnjeg predsjednika vlade, predsjednika, znači ministra unutarnjih poslova i ravnatelja policije i nasilnog ulaska policije u crkvu Svetog Marka. Znači, to je odgovor koji nam je dao gospodin Grgić. Znači. Vi ipak raspolažete drugčijim informacijama. Je li bilo te poveznice? A jasno je, gledajte, poveznice je sigurno bilo prema našoj informaciji koju mi imamo, da je tadašnji ministar unutarnjih poslova već u 19 sati vikao preko mobitela da će nas sve pohapsiti. To je činjenica i znači netko izdao zapovijed da policija uđe u crkvu i da uhiti, kao što sam već i govorio u medijima i iza toga stojim, da uhiti hrvatskog branitelja Josipa Klema i mene, jer su u jednoj psihijatrijskoj ustanovi bile pripremljene dvije sobe u izolaciji. Za vas i njega. Dobro. I sad događa se onaj paradoks kakav vidimo od Vukovara pa do Zagreba danas, a o tome se u medijima više uopće ne izvještava. U Vukovaru procesiraju članova stožera za obranu hrvatskog Vukovara zbog onih zbivanja vezanih uz skidanje ćiriličnih ploča. Pa se tako na udaru nađe i Marijan Živković koji je dva sina dao za Hrvatsku. S druge strane, vi ste i danas bili na sudu zbog organizacije prosvjeda u Savskoj. Imate još dva postupka. Međutim, ono pitanje, to smo sve vidjeli u prilogu, ono pitanje koje mene zanima, pa promijenjene su dvije vlasti, su se već promijenile. Imali smo Oreškovićevu i Karamarkovu vladu, sada imamo Plenkovićevu vladu, doduše možemo reći i Pupovčevu i HNS-ovu. Kako to da ti postupci nisu obustavljeni, a znamo da ih je pokrenula policija po političkom nalogu i uz politički pritisak SDP-ove vlade? Pa to ne bi trebalo biti političko pitanje, znači prije svega niti pokretanje te optužnice, kao što kaže, tako je političko pitanje, niti bi promjena vlasti trebala utjecati na hrvatsko pravosuđe. Međutim, mi smo svjedoci da politika itekako utječe na hrvatsko pravosuđe. Evo, prije nekoliko dana me nazvao jedan hrvatski branitelj gdje je, nažalost, promijenjena optužnica. Sada je on okrivljenik zbog smrti jednog, moram otvoreno reći, pravoslavnog popa koji je skrivio tu nesreću i sada je, znači, optužnica pokrenuta protiv hrvatskog branitelja da je on kriv. Govorite o slučaju Slakovcima. Tako je, tako je. A pravoslavni pop je, by the way, bliski rođak jednog velikog tajkuna iz Borova Sela. Stvarno ne bih dublje ulazio u to, ali vrijeme mislim da i ministar pravosuđa i institucije Hrvatske države malo se pozabave s tim stvarima. Dobro. O toj brizi ili bolje reći nebrizi pa i nove vlasti o hrvatskim braniteljima pitat ćemo nešto i gospodina Radoša. Kako dolazite iz Kongore, vjerujem da imate i mnogo prijatelja među pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Što se, evo, prošlo je više od pola godine od onih šokantnih scena iz Haga gdje se, nažalost, general Praljak otrovao. Nakon toga čuli smo iz najvećeg državnog vrha zapravo i obećanja kako će se silno pomoći tim momcima, to je šestorci, odnosno petorici sada. Što se dogodilo u međuvremenu? Imali kakve pomoći, gospodine Radeš? Evo, kako sam i sam pripadnik HVO-a, znači, a ovdje smo vidjeli mog zapovjednika, gospodina generala Željka Glasnovića, to je moj izravni jedini zapovjednik koji mi je zapovjedao i prozivke, napadi na njega sa strane ovih medija koji već harače po Hrvatskoj. A da se vratimo na ovu situaciju, nakon same tragične smrti našeg zapovjednika, isto jednog mojih zapovjednika, generala Praljka, skoro se ništa nije promijenilo. Nažalost, i dalje vidimo jedan odmak od politike i Hrvatske i Hrvata u Bosni i Hercegovini, tih ljudi koji su u Hagu. I što se još pogubnije, što se trenutno događa na terenu, i dalje svakodnevno se podižu optužnice protiv pripadnika HVO-a.
s tim da je nakon same presude hrvatskoj šestorci u Hagu skoro otvoren lov, znači na sve pripadnike Hrvatskog vijeća obrane po jednoj širokoj optužnici koja se može uvijek podići po zapovjednoj odgovornosti ili napadu, rasprostranjenom napadu na bilo koje civilne ciljeve. I dolazi do jedne opasnosti u kojoj se mogu naći svi pripadnici HVO-a, koji te optužnice se mogu koristiti u političke svrhe. I to se, nažalost, događa. Samo za još jednu informaciju, u zadnjih godinu dana preko 30 ljudi je moralo biti maknuto iz Bosne i Hercegovine radi namještenih i montiranih optužnica protiv njih. I to je jedna nova vrsta agresije na hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. I očekujem konačno da se dogovori jedna strategija da se pomogne tim ljudima i materijalno i pravno i na svaki drugi način. Dokada ćemo to čekati? Evo, ovdje smo čuli predstavnika zapravo Fakulteta političkih znanosti, ali i sivu eminenciju Gonga koji radi referate i za SDP i za neke druge lijeve stranke. Riječ je o profesoru Bertu Šalaju koji kaže da je, aludirao je na Glasnovića, praktički ucjenjivao gospodina Plenkovića s određenim zahtjevima za HVO. Dokle ćemo trpjeti te priče da ljudi koji su svoje živote i krv dali za slobodu i Republike Hrvatske, bez obzira jesu li se borili ovdje ili na toj teritoriju Bosne i Hercegovine, dokle ćemo trpjeti takva omalovažavanja da oni puno koštaju? Pa mislim, je li to sramotno s obzirom na to koliko plaćamo sve one druge koji su pucali po Hrvatskoj? Ma ne da je sramotno, znači to je više nego sramotno stavljati, iznačavati ljude koji su dali svoje živote za hrvatsku državu i za hrvatski narod. Još jednom moram posjetiti da juga Hrvatske, vjerojatno ni današnje Hrvatske ne bi bilo da nije bilo pripadnika Vijeća obrane i da su sva četiri zborna područja Hrvatskog vijeća obrane branila i obranila hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i Republiku Hrvatsku. A ovi drugi koji dobivaju isto vrijeme puno veće novce za stvari ili za napade na hrvatski narod, razaranje, rušenje i ostalo, o tome bi se trebali zapitati tko financira i dokada će to financirati. Ali ne vidim neko u jednoj skoroj budućnosti da ako se ne dogodi kompletan zaokret hrvatske politike, da će to promijeniti. Znači, nisam optimist po tom pitanju. Gospodine Glogoški, dajte, kad smo se pripremali za emisiju, iznijeli ste mi neke šokantne podatke koje zapravo javnost treba znati. Je li moguće da temeljem zahtjeva Milorada Pupovca da će ranjeni srbijanski agresori, pobunjenici koji su pucali na Hrvatsku, borili se protiv naših ljudi, ubijali naše civile, žene, djecu, starce, ranjavali vaše suborce, vas. Svi oni koji su ranjeni iza 93. godine, govorimo o četnicima, što će biti s njima? Pa poznato je da je Srbija prihvatila jedan dio tog, da tako kažem, teretan. Oni koji su promicali veliku Srbiju, znači u Hrvatskoj, i tu je dio onih koji su prihvatili agresiju, to su hrvatski državljani srpske nacionalnosti, ja ih mogu nazvati teroristima. Ona je prihvatila jedan dio onih koji su ranjeni do 93. godine. One koji su nakon toga ranjenih ne prihvaća. I jedino što je preostalo znači da Hrvatska prihvati taj teret. Oni su hrvatski državljani, osobe s invaliditetom i po hrvatskim zakonima oni moraju biti zbrinuti i ostvarivati prava, određena prava u Republici Hrvatskoj. Znači, tvrdite da će invalidi agresorske vojske imati ostvarena neka prava u Hrvatskoj? Poštujući sve civilne žrtve Domovinskog rata koje su nastradale u Domovinskom ratu i ono što je trebalo napraviti, treba napraviti za te žrtve, jedan od ciljeva bivšeg ministra hrvatskih branitelja je bilo da se svi ti znači, koji su stradali u agresiji na Hrvatskoj, koji su hrvatski državljani, zbrinu kao civilne žrtve Domovinskog rata. A tu politiku sad nastavlja Pupovac? Pa gledajte, to nije stalo. Nažalost, ja se bojim da politička trgovina ima često jednu veliku cijenu. Poznato je da i o zakonu o konvalidaciji, da se svima onima koji su bili na okupiranom području priznaje radni staž za vrijeme okupacije. Znači, mi smo htjeli da oni koji nemaju status hrvatskog branitelja, a dali su svoj doprinos u Domovinskom ratu na prvoj crti bojišnici, znači mirovinski staž u dvostrukom iznosu, međutim, to nije prihvaćeno.
Znači, to nije prihvaćeno, ali vidimo da je prihvaćeno da oni koji su podržavali sudjelu u agresiji, da se njima prizna mirovinski staž za vrijeme okupacije, iako ni jedna, kako oni kažu, uplata mirovinskog nije išla u hrvatski fond. Koliko okupatora, terorista, kako ih nazivate, primaju hrvatske mirovine? Pa mi imamo podatke koji su, mogu reći tako, nama poznati. Međutim, bilo bi zanimljivo da taj podatak iznese Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Ali moram reći, ta naša ustajala borba da hrvatskoj javnosti prezentiramo te stvari, nažalost, završava na takav način da to možemo, evo, u jednom od rijetkih emisija kao što Bujica iznijeti. Mi smo bili svjedoci, osobno sam, da su pokrenuti postupci, pazite sad ovo. Čovjek je imao status hrvatskog ratnog vojnog invalida, a bio je ranjen u agresiji na Hrvatsku. Ima i tih slučajeva. Ima i tih slučajeva. Velik broj slučajeva oni koji imaju status hrvatskog branitelja ili mogu ostvariti status hrvatskog branitelja, sudjelovali su u agresiji na Republiku Hrvatsku. Ima velik broj onih koji su nezakonito ostvarili status hrvatskog branitelja. Mi smo kroz Zakon o hrvatskim braniteljima pokušali to pitanje riješiti. Nažalost, nismo uspjeli. Je li točno da će novih 3000 pripadnika srpske nacionalnosti koji su bili okupatori ostvariti pravo na hrvatske mirovine? Gledajte, rješavaju se političkom trgovinom, rješavaju se oni koji su ostali nezbrinuti, a koji su sudjelovali agresiju na Republiku Hrvatsku. Priznavanjem, znači, mirovinskog staža, odlaskom u mirovinu, priznavanjem statusa, znači, civilne žrtve Domovinskog rata i svih ostalih mogućih prava koje proizlaze iz zakona Republike Hrvatske. Gospodine Radoš, optuživali su, evo, gospodina Glogoškog, pa i vas, na jugoslavenskim reketaškim portalima, da se miješate čak i u obrazovnu reformu. Ali kako se ne bi miješali kada, na primjer, vidimo ovaj primjer koji ćete nam sada pokazati, da vidimo malo kakva je ta politika obrazovna kada su u pitanju hrvatski branitelji, kada je u pitanju cijeli Domovinski rat. Govorit ćemo i o kulturnoj politici, ali donijeli ste ovdje za primjer dva udžbenika. Riječ je o udžbenicima za osmi razred. O čemu se radi? Pa da, ovdje imamo dva, mogu pokazati prema kamerama, znači dva udžbenika za osmi razred osnovnih škola koji se rade u Hrvatskoj po dva različita programa. Znači, u ovoj ruci imamo udžbenik koji se radi za program djeci hrvatske nacionalnosti. Ovdje imamo program po udžbenik historije po kojima se radi program za nacionalne manjine u istočnoj Slavoniji i Baranji. Odnosno za samo jednu nacionalnu manjinu. Znači, tu je došlo do jedne velike, mogu reći, segregacije među djecom, što nikada nije provedeno, što meni totalno nelogična situacija u Republici Hrvatskoj, da nakon 25 godina imamo totalno razdvojenu djecu neintegriranu u hrvatski sustav školstva i u hrvatski život. Znači, djeca izlaze razdvojena, jedna djeca idu prije podne, druga idu popodne, nikako da se to riješi. Ali se opet vratio na ovu stavku malo prije što smo govorili. Kod nas se dogodila opet jedna nakaradna stvar da hrvatsku nacionalnu manjinu u Hrvatskoj na svim mogućim pozicijama predstavljaju oni koji su napadali, rušili, ubijali srpsku nacionalnu manjinu, ne druge nacionalne manjine, a oni pripadnici srpske nacionalne manjine koji su stali u obranu Hrvatske, koji imamo skoro 10.000 hrvatskih branitelja iz redova srpske nacionalne manjine, oni su gurnuti u stranu. I kako i zašto se to dogodilo, to se trebamo svi pitati. Znači, nakon 20 i nešto godina, da svi ljudi koji su bili spremni dati svoj život, mi imamo prijatelja i primjera suboraca srpske nacionalnosti koji su marginalizirani, koji nisu nigdje u sustavu, znači ne nude im se povlašteni poslovi, nisu u nadzornim odborima, nisu u agencijama, nigdje drugo, a neki drugi ulaze u svetu. I tu su ti novci i taj način koji treba zaustaviti i riješiti konačno. Kada je bilo pitanje ovih udžbenika, mi smo pokušali postaviti pitanje pomoćniku ministrice Divjak, nismo dobili odgovor. Sada smo zamolili, znači uputili dopis ministru hrvatskih branitelja da organizira sastanak sa ministricom Divjak da dobijemo odgovore. Dva primjera ću navesti koja su u ovim udžbenicima. Znači, u hrvatskoj povijesti piše da bio raspad SFRJ. U hrvatskom udžbeniku. U hrvatskom udžbeniku. 90-ih. 90-ih raspad SFRJ. Na ćirilici, znači, po programu srpskog piše da je bio raspad komunizma. Što to znači? Da za njih još uvijek nije raspad SFRJ. A mi znamo da nije bio niti raspad komunizma kada imamo Predraga Matića koji na promociji svoje knjige u Argentini rekao
da su sadašnji SDP-ovci reformirani komunisti. Znači, obmanjuje se opet djecu onda. Nikako ne znamo sad što je istina, što je laž. Drugo pitanje koje je ključno ovdje je to, znači, hrvatska povijest govori o tome da je nastala samostalna hrvatska država. Međutim, u ovoj povijesti istorije piše da je nastala samostalna hrvatska, ne kaže se država. To sve nije slučajno. Kako je to u kulturnoj politici, gospodine Radoš? Kakve predstave idu u Kan? Idu li možda, recimo, predstave koje financira hrvatski budžet o ubijenoj djeci u Slavonskom Brodu, ubijenim malim Hrvatima? Ba evo, vraćaš na jednu stvar. Znači, ako jednom narodu uzmeš duhovnu nadogradnju, što se dogodilo hrvatskom narodu, znači neko drugi upravlja kulturom, medijima, obrazovanjem i školstvom. Ako se vratimo na kulturu i ta projekat, zapravo film Srbenka, znači koji je financiran iz budžeta Republike Hrvatske preko HAVC-a i ostalih agencija ili koji financiraju kulturne filmove ili proizvodnju. Ove godine u Kan je otišao dugometražni film, dokumentarni Srbenka, koji je autor Nebojša Sljepčević. I on je rađen na temu ubojstva obitelji Zec i Aleksandre Zec. Ne kažem da to nije bio zločin, ali toliko posvećivanje prostoru jednoj strani, samo jednoj zločini, dok se u čitavo vrijeme zanemaruju stotine ubijenih hrvatske djece. Znači, nema kulturnih... Osim toga, ovdje je vrlo dvojbeno, je li riječ uopće o ratnom zločinu ili o običnom razbojništvu. Da, ali kako ćete vi objasniti jednom Francuzu kad on pogleda u Kanu film i jednom svijetu koji će dobiti nagradu koga predstavljaju i ko financira te filmove? Znači, to je jedan od naših problema velikih, znači jedna duhovna nadogradnja naroda koju smo prepustili nekom drugom u ruke. Vi ste ujedno i član stranke Neovisni za Hrvatsku na gradskoj razini u Zagrebu, što je vrlo bitno. Dobili ste i gradsku, kolokvijalno ću se izraziti, ministricu kulture. Hoće li dolazak gospođe Ane Lederer promijeniti, barem što se tiče financiranja tih neprijateljskih pamfleta i svega ostaloga, ostalih aktivnosti, hoće li se nešto promijeniti? Pa iskreno se nadam da hoće. Mi svi znamo da rad našeg jedinog ministra kulture ispravljenog od početka nastanka Hrvatske države, doktora Zlatka Hasanbegovića, kad je on ušao u prostor onima koji uzimaju novce iz hrvatskog budžeta i rade protiv Hrvatske države. Ja kažem, ni jedna država u svijetu ne financira takvu crni kontra propagandu prema svom narodu kao što to radi Hrvatska država. I sad preuzimanjem Ureda za kulturu grada Zagreba, koji se događa ovih dana, mi imamo projekte i programe koji će možda preokrenuti jednu cijelu kulturnu situaciju u gradu Zagrebu, a to bi mogao biti temelj nečega što se treba dogoditi na razini cijele države. I od tuda su bili kroz ovu proteklu polu godine toliki napadi na doktora Zlatka Hasanbegovića ili Anu Lederer ili kompletnu stranku Neovisni za Hrvatsku. Hoće li ona nastaviti ono što je Hasanbegović počeo na državnoj razini? Mislim da hoće. Gospodine Glogoški, vas se napada da se miješate u obrazovnu reformu. Malo smo nešto govorili o tome. Dajte mi recite na nekoliko primjera, ne samo vezano uz obrazovnu reformu, nego i uz sve drugo, kakva je zapravo politika u kojoj uživaju pripadnici samo jedne nacionalne manjine u Hrvatskoj? Pa činjenica je da postoji ustavni zakon o nacionalnim manjinama. Ja moram otvoreno reći da on u stvari napravljen da bi zaštitio ne nacionalne manjine, već samo jedan dio jedne populacije iz jedne nacionalne manjine, a to su oni koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku. I kada pogledamo sada djelovanje, znači njihovog predstavnika i predstavnika u Hrvatskom saboru, vidimo da ti ljudi ne vode brigu o Srbima koji su sudjelovali, znači, u obrani Hrvatske, onima koji su živjeli u Zagrebu, Rijeci, na onim, znači, područjima na koje nije izvršena okupirano područje, ali itekako se vodi briga onima koji su davali potporu i, znači, sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku, to jest onima koji žive na okupiranim područjima. Kakva je situacija što se njih tiče? Pa evo, ja ću sad jedan primjer reći, da oni i zakonski, pazite sad,
koja prava imaju, na osnovu čega imaju prava pripadnici nacionalne manjine, opet poštujući sve nacionalne manjine, a tako i one pripadnike srpske nacionalne manjine koji Hrvatsku smatraju svoju domovinu, koji su stali u obrani domovine, nisu sudjelovali u agresiji, znači njih štiti Ustav Republike Hrvatske, Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, Zakon o odgoju i obrazovanju na jeziku i pismu nacionalnih manjina, Zakon o uporabi jezika i pisma nacionalnih manjina, Zakon o izboru zastupnika u Hrvatskom saboru, Zakon o izboru članova predstavničkih tijela jedinica lokalne i područne regionalne samouprave, znači Zakon o sudovima, Zakon o državnom odvjetništvu. Što trebam naglasiti da po ustavnom zakonu, znači oni imaju pravo direktno svojih zastupnika u državnim tijelima. A vama Stazić prigovara zbog prednosti pri zapošljavanju hrvatskih branitelja. Dajte sad odgovorite Staziću. Pa prednost pri zapošljavanju ima nekoliko društvenih skupina. To su osobe s invaliditetom, to je prema Zakonu o hrvatskim braniteljima, znači prema Zakonu o zaštiti vojnih i civilnih invalida rata, prednost pri zapošljavanju pripadnika nacionalnih manjina i prednost pri zapošljavanju državnih službenika i namještenika. Ne osporavamo nijednoj društvenoj skupini to pravo, ali dozvolite nam da mi kao hrvatskim braniteljima imamo pravo boriti se za svoju društvenu skupinu. To su hrvatski branitelji, znači članovi njihovih obitelji. Jedan primjer ću vam navesti. Profesorica koja je bila 93. u Kninu učila djecu da je to SAO Krajina, a s druge strane ustaška država, danas kada se javi na natječaj za zapošljavanje ili za ravnatelja škole, gdje se javlja i hrvatski branitelj i svi ostali, ima prednost u odnosu na ostale zato što je njihov zakon, ustavni zakon nacionalnih manjina, iznad ostalih zakona. Kako to izgleda u praksi? Dajte nam recite na primjeru recimo u Pakracu. Pa evo, svjedoci smo isto događanja u Pakracu od Domovinskog rata prema ovamo. Jedna od najvećih sramota ove hrvatske države je neprolaženje tijela doktora Šretera i drugih ljudi koji su nestali tada. A bez ikakvih kriterija i bez ikakvih se i dalje financira ta nacionalna manjina, što ne osporavam uopće. Znači, ljudi koji su sudjelovali na agresiji, u agresiji na hrvatsku državu, nedavno, ujedno sam član Odbora za branitelje grada Zagreba, imali smo na jednoj sjednici predstavljanje Udruge Sunčica, gdje su navodili primjere silovanih žena i naveli su primjer jedne silovane Srpkinje koja je silovana sa strane agresorske vojske u Pakracu. I kad je prije 2 godine podigla optužnicu ili prijavila počinitelje, ona je bila prevedena. Držana je u zatvoru par dana, maltretirana opet na intervenciju ljudi koji su vraćeni u hrvatski sustav i koji žive dalje u Republici Hrvatskoj, i ta žena je odustala od tužbe. Čekajte, građanku srpske nacionalnosti silovali su četnici za vrijeme okupacije u Pakracu. I sad su se četnici vratili u naše institucije, da, i prestrašili žene. Da. To su znači izjave iz Udruge Sunčica koje smo čuli na sjednici Odbora za branitelje grada Zagreba prije 2 mjeseca. Pa to je strašno. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy, masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Preventivno djeluje kod profesionalnih i rekreativnih sportaša. Masažni gel od konoplje, od sada u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Hrvatski križni put u knjigama i filmovima Romana Leljaka. Maribor, najveće stratište Hrvata, i Huda jama, strogo čuvana tajna. Kupnjom DVD-a i knjiga pomažete radu društva Huda jama i snimanju filma Mito Jasenovcu. Narudžbe na telefon 099-688-0366, e-mail roman@leljak.si.
Knjigu i film kupite po promotivnoj cijeni od 150 kuna. Gospodine Radoš, notorni Stazić, molim sve gledatelje Bujice da mi šalju još više podataka o njemu, jer pripremamo jednu veliku emisiju o liku i dijelu Neđe Stazića. Već sam dobio iznimno mnogo materijala, ali još čekamo da to bude prava atomska bomba. Kaže Stazić, jeste li za to da pri odlasku u Irsku hrvatski branitelji imaju prednost? Koliko mi je poznato, gospodine Radoš, pa djeca hrvatskih branitelja već imaju prednost pri odlasku u Irsku, jer uglavnom iseljavaju djeca hrvatskih branitelja, a djeca crvene buržoazije i agresora imaju zapravo prednost pri zapošljavanju u Hrvatskoj. Nažalost, Irska, Njemačka, Austrija i ostale zapadne zemlje su puna djece hrvatskih branitelja i hrvatskih branitelja. Ja stotinu puta znao sam usporediti da zamislite 70. ili 60. godine da jedan pripadnik narodnooslobodilačke borbe ili njegova djeca idu raditi u Republiku Njemačku, ovo što se događa nama sada. Znači, svakodnevno sam svjedok iseljavanja svojih prijatelja od 50 godina ili 40 i nešto godina koji se osjećaju još sposobni za raditi i moraju otići raditi da bi mogli preživjeti od svoga rada u zapadnoevropskim zemljama. Irska je puna naše djece i naših prijatelja. A ovi koji čitavo vrijeme potenciraju da nije dobro u Hrvatskoj, nikako da odu iz Hrvatske. Tako da imamo od kulturne scene do svih drugih stvari ovo što se događa, a izjava samog Stazića. Ako to nije govor mržnje, ja ne znam što je govor mržnje. Ono što on nastavio, tu ostalo. A vratit ću se na primjer, jedan kulturni primjer, ako ovih dana smo možda imali situaciju vidjeti što izvozi Hrvatska kao kulturu. Kroz predstavu Olivera Frljića, znači naše nasilje i vaše nasilje, kad je bio protjeran iz Češke, iz Brna, gdje on doslovno vrijeđa vjeru, naciju i sve drugo što se događa. A imali smo ga priliku ovdje pogledati u Zagrebu kada je on uzeo naše prijatelje suborce i obradio ili biskupa Košića ili doktora Hasanbegovića u Pirandeli od predstavi šest lica traži autora. Znači, ostalo. Mislim, ako postoji neka sramota za hrvatsku kulturnu scenu, to su takve predstave. To je zanimljivo, evo i ovo sa Zagreba. Ne želim sad tu biti subjektivan, ali dolazak Ane Lederer bi mogao značiti da više neće biti takvih predstava. Nema friška figa, nema više novčaka, nema kuna. To je ustaška valuta, nema toga za njih više. Da, zanimljivo je. Znači, oni od svega ustaškog samo vole tu kunu. Znači, samo vole valutu i nikad se pobuniti protiv primanja sredstava u toj valuti. Ali oni su, da spomene, oni su uvijek jedan korak ispred. Oliver Frljić je sebi osigurao poziciju u Rijeci kao jedan od vodećih ljudi kad Rijeka bude kulturna predstavnica Europe. I samo očekujemo da vidimo kako će nas predstavljati sa svojom kulturom na tim stvarima. Dobro. Gospodine Glogoški, kako komentirate najnovije napade, medijski reket koji jedan portal provodi nad ministrom hrvatskih branitelja Tomom Medvedom? Ispada da se njegov pošteni sin Ivan, ja sam upoznao tog dečka na Thompsonovom koncertu i od ranije se znamo, to su sjajni dečki. Ispada da eto i on bi trebao ići u Irsku jer za njega ne bi smjelo biti posla u Hrvatskoj. On ne smije ostati ovdje nego mora ići van, a samo zato jer je sin hrvatskog ministra i to smeta portalu koji se financira jugoslavensko-srpskim novcem. Pa vi vidite u kojem pravcu njihovi napadi idu. To su dva ministarstva, ministarstvo hrvatskih branitelja i ministarstvo obrane. Znači, hrvatski branitelj, general ministar Krstičević, potpredsjednik vlade, i hrvatski branitelj, general Tomo Medved, ministar hrvatskih branitelja. Njihovi napadi su usmjereni u tom pravcu, ni u jedno drugo ministarstvo. Postavljamo sad pitanje, a očito je da je odgovor jasan, imaju li djeca hrvatskih branitelja pravo biti uopće zaposlena u Hrvatskoj? Ili, kao što vidimo, da su ta mjesta rezervirana za nečiju drugu djecu. Moram reći otvoreno, i taj problem ćemo imati cijelo vrijeme dok nam u institucijama Hrvatske države budu sjedili oni koji nisu željeli Hrvatsku državu, dok nam u sabornici budu sjedili oni koji su izašli van kad se glasovalo o samostalnosti Hrvatske države. I ovdje možemo postaviti otvoreno pitanje i nacionalne sigurnosti.
Kad ste sami već spomenuli gospodina Krstičevića, nažalost, možda je on podlegao medijskom reketu ili netko njemu blizak, meni je to žao, ali sad ćemo opet vidjeti jedan primjer, pa ćemo zamoliti gospodina Glagoškog i Radoša da komentiraju. Prije, evo idemo na ekran, prije 6 mjeseci jedan portal, Judex, otkriva Krstičević prepisivao u završnom radu na Američkoj ratnoj školi, a onda prije nekoliko dana, kaže Krstičević, svečano primljen u kuću slavnih Američke ratne škole. Idemo vidjeti i drugi primjer, pa ćemo zaključiti je li možda na dijelu medijski reket. Drugi primjer, molim evo i drugi telo prežiju, na drugom primjeru kaže avione stare 30 godina platit ćemo Izraelcima 3 milijarde kuna. To je prije 2 mjeseca i onda odjedanput Krstičević isprobao F-16, stvarno moćan zrakoplov. Za razliku od Tome Medveda, koji je imao hrabrosti nekakvom Vojislavu reći šta ga ide, ovdje vidimo da odjedanput preko noći Damira Krstičevića portal koji mrzi sve Hrvatsko počinje braniti. O čemu se radi? Ili barem afirmirati. A gazili su ga vrlo snažno prije toga. Ne znam. Je li ovo medijski reket? Pa ne znam koja je pozadina svega, ali činjenica je da ministar Krstičević nešto pokušava napraviti za Hrvatsku vojsku. Prije par dana sam osobno bio u Ministarstvu obrane na jednoj prezentaciji ministra Krstičevića. Ono što smo mi pratili kao hrvatski branitelji zanimljivo je, a što je u hrvatska javnost ne zna, što se pokušava napraviti u Hrvatskoj sa hrvatskim braniteljima, sa hrvatskom vojskom, narušavati temelje institucije Hrvatske države i tko to radi. Samo jedan primjer. Za vrijeme ministra Kotromanovića proračun Hrvatske vojske je smanjen za 1 milijardu. Što su jeli pripadnici Hrvatske vojske za to vrijeme? Kako su se obučavali u tim uvjetima? Znači, željelo se oslabiti Hrvatsku vojsku. Mediji su napali hrvatske branitelje. Takozvane nevladine organizacije napadaju crkvu. A oni koji nisu željeli Hrvatsku državu, koji sjede u institucijama Hrvatske države, razaraju te institucije iznutra. Sad ćemo vidjeti, dragi gledatelji, po meni najvažniju izjavu proteklog vikenda. To je izjava hrvatske predsjednice gospođe Grabar-Kitarović koja je u Osijeku izjavila da poštuje volju hrvatskog naroda, da poštuje onih 400 tisuća potpisa i zapravo je podržala referendum o promjenama izbornog sustava. Odmah nakon toga u Večernjem listu koji je nekada bio desni, a sad je ne znamo kakav, ali znamo u čijem je vlasništvu, našla se na udaru Milorada Pupovca. Pogledajmo. Držim doista da volju naroda treba poštivati. To je temeljno demokratsko načelo na kojem počiva svaka država. I očito ovaj referendum šalje poruku građana, poruku naroda da su nezadovoljni političkim strukturama, što treba biti poruka svima nama da se zamislimo na time kakav je odnos prema ljudima. Kad je riječ o ustavnosti pitanja, o tome može donijeti odluku samo Ustavni sud bez ikakvog pritiska politike. Milorade, je li to u redu? Ajde, Milorade. Krenulo te danas, Milorade. Pupovac uvijek traži više. Odmah sljedeći dan, gospodine Radoš, Pupovac kaže da su Srbe pa i njega osobno iskoristili kao posljednji argument za referendum. Ako možete eto to komentirati, potporu predsjednice i samu referendumsku inicijativu. A evo kako smo osobno bili uključeni u ovaj oba prosvjeda, a osobno sam bio i uključen i u skupljanju potpisa za oba referenduma, tražeći volontere i prikupljajući koliko sam mogao u svojoj moći ostalo. Ali vratit ću se ne samo na predsjednicu, već na sve hrvatske dužnosnike, volio bi da su više sa narodom, da osjećaju bilo naroda i da poštuju našu tradiciju, našu vjeru i ono za što smo svi se borili, ne samo mi, već i naši preci. Znači da se ne odriču svoje vjere, svoga naroda, pa bilo čiji na pucima. Pa tako volio bih da je predsjednica podržala i prije referenduma iznijela jedan jasniji i čisti stav u vezi ovoga. A u razgovorima i sa pojedinim ministrima i ostalim, drugačije imaju svoje osjećaje pred narodom, a drugačije se odnose prema na samoj vladi i ostalo. Vjerujte mi, više od polovice
polovica njih zašto su glasala nije njihov osobni stav. A ne znam zašto su to napravili. Zbog toga se i treba promijeniti izborni sustav da uđu ljudi koji neće se bojati onoga što kaže stranački šef, nego će glasati u skladu s onime zbog čega su izabrani. A to je bio cilj znači, ovih referendumskih pitanja, da se promijeni jedan izborni sustav, da bi dobili jedan pravedniji i čistiji izborni proces, da oni zapravo ljudi koji predstavljaju birače više su na pozicijama odlučivanja u Hrvatskom saboru, donošenjem zakona i svemu drugom. Ono što se događa danas u trenucima kada ljudi gledaju Bujicu, ne znam, još nisu mi javili iz režije je li gotova sjednica predsjedništva HDZ-a, ali predložena je, barem prije početka emisije smo imali, to je bila zadnja vijest, smjena onih koji drukčije misle. Plenković je zatražio smjenu doktora Mire Kovača s mjesta međunarodnog tajnika HDZ-a i gospodina Štira sa mjesta političkog tajnika te stranke. Kako komentirate takvu demokraciju, takvu vrstu demokracije u toj stranci? Evo, ne bi to, znači, HDZ je jedna druga stranka, znači jedna stožena stranka u Hrvatskoj koja je sada na vlasti, ali ne vidim da je tu sada u pitanju neka demokracija, što smo vidjeli u zadnjih i cijelu godinu dana ili dvije godine. Znači, oni su doveli sebi u situaciju da jedna osoba ili jedan čovjek odluči o svemu. Nažalost, to je tako i posljedice toga vidimo na svemu ostalom u Republici Hrvatskoj. Gospodine Glagoški, danas ste bili na Prisavlju. Tamo je bio jedan prosvjed prije sjednice programskog vijeća Hrvatske radiotelevizije. Bile su tamo i naše kamere. O tome ćemo nešto više govoriti u sljedećim Bujicama. Uglavnom, kako komentirate činjenicu da je sjednica sazvana zbog emisije koju je vodila kolegica Karolina Vidović-Krišto, a da njoj nije bio dopušten ulazak na tu sjednicu, nije bilo znači dopuštena niti mogućnost da se brani, a nije bio dopušten ni ulazak predsjedniku Hrvatskog helsinškog odbora, gospodinu Ivanu Zvonimiru Čičku, koji je ujedno i član saborskog odbora za medije. Pa gledajte, različiti su stavovi kada su u pitanju različiti mediji i novinari. Mi to vidimo, vidjeli smo i danas. Moram reći da smo i osobno kao predstavnici udruge uputili zamolbu na HRT da budemo nazočni na toj sjednici danas, znači vijeća HRT-a. Međutim, nismo dobili nikakav pozitivan odgovor. Ja osobno zbog zdravstvenih problema nisam mogao, ali bio je znači Marko, tajnik udruge, bio tamo i vidimo te različite kriterije koji jesu prema novinarima. Ja bih sad usporedio gospođu Karolinu Vidović-Krišto i novinara Indeksa. Pogledajte. Judeksa. Osoba radi svoj posao na Hrvatskoj radio i televiziji, želi iznijeti istinu neovisno tome o kojoj strani se radi, međutim, očito da nemate pravo iznijeti istinu. S druge strane imamo čovjeka koji danas obrazlaže što je on radio u Ministarstvu hrvatskih branitelja. Je li možda sad hrvatskoj javnosti jasno zašto su hrvatski branitelji u takvoj situaciji kako jesi kad vidimo koji ljudi rade u takvim institucijama? Imao je i prigovor savjesti. Kad i prigovor je savjesti imao i sad se postavljamo ključno pitanje kako je moguće da čovjek koji nije želio služiti hrvatsku vojsku radi u jednom ministarstvu kao što je Ministarstvo hrvatskih branitelja. Takvi ljudi danas rade u institucijama Hrvatske države i dalje. Evo jedan primjer ću vam navesti. Zašto se do ove godine, to je prošle godine kada se radio zakon, nisu mogli znati toliki podaci o hrvatskim braniteljima? Sada se tek počelo i sada vi ne možete više zamagljivati oči znači pred tim. Situacija je takva kakva je. Jedan primjer, ako mi dozvolite, Velimire. Bolesničko-statistički obrazac ONKO, znači Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koje trebaju popunjavati liječnici, onkolozi, znači. Između ostalog, pod točkom 10b postavlja pitanje jeste li hrvatski branitelj, da ili ne. Na to pitanje, međutim, to pitanje je zabranjeno. Svi ostali podaci se navode, to pitanje je zabranjeno, jer kaže to bi mogla biti diskriminacija onih koje bi se možda dovelo u neugodnu situaciju koje nisu bili hrvatski branitelji. A da taj podatak imamo, znali bi točno koliko je danas hrvatskih branitelja oboljelo od malignih bolesti. Ali zadnji podaci su poražavajući. Zašto se skrivaju ti podaci?
Zašto da se uvijek može manipulirati? Evo, mi ovdje imamo zbornik naše udruge sa simpozija i sve gdje se iznose podaci. To je bio simpozij u Varaždinskim Toplicama. Tako je, svake godine 15 godina održavamo tamo simpozije. Da se uvijek može manipulirati sa tom braniteljskom populacijom. Nažalost, zadnji podaci sistematski pregleda su poražavajući. 45% hrvatskih branitelja saznalo da je bolesno na tim sistematskim pregledima ili su otkrili nove bolesti. A od toga je 15% teških malignih bolesti. Pazite, radi se samo o ljudima koji su bili na sistematskim pregledima. Da se popunjava ova točka u ovom obrascu, znali bi točno koliko je hrvatskih branitelja oboljelo teško. Zašto se skrivaju podaci iz Vukovara da je recimo dio groblja u Vukovaru gdje su pokopani umrli hrvatski branitelji od posljedica rata, to je sad već veće nego ono gdje su pokopani poginuli hrvatski branitelji. A još sam čuo za jedan strašan slučaj da je birokracija toliko surova da čovjek ne smije biti pokopan u istom grobu sa svojom suprugom, a oboje su bili hrvatski branitelji. Da, nažalost, postoje ti problemi, ali ono što je glavni problem u našoj državi je to je da vi ne smijete govoriti više o Domovinskom ratu da ne bi nekoga povrijedili, da se ne smije govoriti o istini o Domovinskom ratu, da se evo vidimo i kroz obrazovni sustav pokušava izbrisati taj dio hrvatske povijesti, a to je sigurno ono što hrvatski branitelji neće dozvoliti. Po cijenu svega onoga, svih onih naših hrvatskih branitelja koji su dali živote, svih onih koji su ostali invalidi, zbog budućnosti ovoga naroda i ove države, mislim da je vrijeme da se prije svega institucije hrvatske države poduzmu konkretne mjere kako bi ovaj narod i ova država imali budućnost. U protivnom, kažem, u ovoj državi će ostati samo oni koji su i do sada sjedili u foteljama i oni koji se osjećaju ugroženi. A znate tko je najugroženiji u ovoj zemlji trenutno? Lički medvjed i krumpir. Kako to mislite? Pa lički medvjed je ugrožen od one populacije koja cijelo vrijeme govori da su oni ugroženi. Od jednog dijela pripadnika jedne nacionalne manjine, a krumpir je ugrožen od onih koji će vjerojatno možda sutra završiti po zatvorima i gulite krumpire, ali neće biti toliko krumpira. Dobro, zanimljivo. Za kraj, gospodine Radoš, dajte mi vi komentirajte slučaj Vidović-Krišto, pa i slučaj Medved prije toga. Zašto hrvatska vlada dopušta portalu koji se plaća od strane stranih službi, čiji je vlasnik osuđen zbog pronevjera, nije imao pravo na sudsku nagodbu, a dobio je u vrijeme Milanovićeve vlasti, jer je napadao i vas i vaš prosvjed. Zašto hrvatska država, zašto hrvatsko državno odvjetništvo ne otvori taj slučaj? Zašto hrvatske službe dopuštaju destabilizaciju hrvatske države i napade na hrvatske ministre koji su plaćeni od stranih službi? U ovom slučaju od srpske službe. Pa evo, kako smo malo preponovili, znači da taj jedan portal koji je možda trenutno najmoćniji medij u ovoj državi je u mogućnosti da smjenjuje naše ministre i oni su odabrali ova naša dva ministra hrvatska generala kao metu. Znači, zadnja meta su njima general Krstičević i general Medved, a imamo situaciju da ostale pojedine ministre kao da ih Bog nije dao da ne postoji u ovoj državi. A general Medved je jednostavno jučer ljudski reagirao. Kad se nekome dirne obitelj, njegovo dijete, i bio sam na Mecelju, sam jučer bio uživo s njim nakon toga događanja, kad sam vidio u kakvom je stanju psihičkom, da je bio van sebe od bijesa ili bilo čega drugog, diranje obitelji je nešto drugo. Rekao na moj rad, moje sve ostalo neka preispituju koliko hoće, ali nek mi obitelj ne diraju. I kako Đuro malo prije rekao, šta bi mi trebali sa svojim djecom? Jel ministar treba ubiti svog Ivana ili ga poslati u Irsku da ne bi dobio posao u Hrvatskoj? A da se vratim na ovaj slučaj Karoline Vidović-Krišto, znači to su opet jedna dvostruka kriterij, dvostruka mjerila. Znači imamo na Hrvatskoj radio televiziju jedna od rijetkih voditeljica koja otvara sve moguće teme. I između ostalog u emisiju bio, osim gospodina Vukića, bio pozvan i Klasić. Znači on nije došao u emisiju da se suprotstavi ili da polemizira sa gospodinom Vukićem o toj temi. I onda na kraju toga dolazi do cenzure u dva dana. Znači prva stvar što se događa je sama emisija maknuta sa HRTI i maknuta je sa cijelog prostora da se ne može pogledati. I onda jedan partijski sud
u sastavu od Maje Sever, Šoše, Maštruka, Nede Rici i svih drugih. Bože me sačuva. Pa da, evo, da samo da uzmete znači, povijest tih ljudi koji sjede u kazalište Lutaka. Znači, ostalo koji su bili spremni osuditi i presuditi voditeljici. I evo, zamijem čitav je epilog kako će završiti ta problem na... Možda pozovu Nedara Stazića da im da savjet. Pa ne vjerujem da nisu na linku. Znači, preko drugih stvari. Znači, to su oni se izvršitelji neće vrha partije i dalje. Isteklo nam vrijeme. Gospodin Glogoški, samo kratko. Imali ste tri primjedbe na ovaj zakon o hrvatskim braniteljima. Hoćemo li dobiti registar agresora? Ne, nažalost, pokušali smo da se napravi evidencija agresora, da ona bude dostupna samo institucijama Hrvatske države, nije dozvoljeno. Pokušali smo napraviti, znači... Jel možemo, ko što oni rade, biltene? Vidjeli smo Pupovca u prilogu. Jel možemo mi napraviti registar agresora i objaviti ga? Jasno je da... Naćemo financije izvana. Nije dozvoljeno, znači, niti da se očisti evidencija hrvatskih branitelja. Također ni to nije dozvoljeno. I ono treće ključno što je pitanje priznavanje braniteljima HVO-a. Ali bit će zanimljivo jedan da tako kažem, evo, kako će reagirati novi državni odvjetnik kada budu podnesene kaznene prijave protiv onih koji su na nezakonit način stekli status hrvatskog branitelja. Podnijećete te prijave? Naravno. To je velika vijest. U srijedu o ovome, o HVO-u i o nekim drugim nepravdama, nešto više u Bujici, u senzacionalnom intervju koji sam dogovorio sa generalom Mijom Jelićem. Mijo Jelić će reći nešto što do sada nije rekao nigdje i što se nije moglo čuti u hrvatskom eteru. Vama, gospodo, zahvaljujem na gostovanju. Hvala i vama, gospodine Radoš, i vama, gospodine Glogoški. Još ćemo vas zvati u Bujicu i pratit ćemo aktivnosti vaše udruge. Hvala vama. Ako dozvolite, samo pozdrav jednom mom velikom prijatelju, gospodinu Josipu Klemu. Pozdrav i njemu. S time da ja ne smijem privatizirati emisiju radi da ne kažu da je ovdje vrijede kumski odnosi, no nema veze. A ovo je ta knjiga, dragi gledatelji, zbog koje se digla velika buka u hrvatskoj javnosti. Ovo je remek djelo hrvatskog novinara i publicista Igora Vukića. Dajte malo zoomirajte da stariji ljudi vide. Dakle, Radni logor Jasenovac. Promocija te knjige već je bila, no bila je u premalom prostoru, pa zbog velikog interesa javnosti, velika zagrebačka promocija knjige Radni logor Jasenovac kolege Igora Vukića biti će u četvrtak 7. lipnja u 19 sati u dvorani Vijenac na zagrebačkom Kaptolu na broju 29. To će biti zaista spektakularno jer će se odigrati jedan skeč. Dakle, tamo će biti nakladnik Josip Pavičić, ali će biti i Igor Vukić koji će razgovarati zajedno sa Hrvojem Klasićem. Naravno, ne pravim Hrvojem Klasićem. Hrvoja Klasića glumit će kolega Marko Jurić. I on će s njim raspravljati kao da je Klasić. Prema tome, u četvrtak, 7.6. u 19 sati dođite u dvoranu Vijenac na zagrebački Kaptol. Tamo možete i nabaviti knjigu Radni logor Jasenovac. A u Bujici će Igor Vukić gostovati u petak, jer nama to nitko ne može zabraniti kao što to rade na Hrvatskoj radioteleviziji. Spektakularni film, dokumentarac Hosova štafeta smrti. Premjerno će biti prikazan ovih dana i u Hercegovini. Sutra u 20 sati u Ljubuškom u hotelu Big Este. A u srijedu, to je preksutra, u 20 sati u Mostaru u Hrvatskom domu Stjepan Kosača. Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za danas. Hvala vam lijepa na pozornosti. Vidimo se u srijedu kada nam je gost, kao što smo već rekli, general Mijo Jelić.